nijedan naš duh se nije sa tolikim duškom zadržao u nebesima koliko njegoš u šest pjevanja Luče, koju je ispjevao za četiri prve nedjelje časnoga i velikoga posta, ne puštajući nikoga k sebi i ne silazeći s nebesa, uspijevajući da se održi u kosmosu punim naporom krila svoga jezika, ne dodirnuši zemlju, nalazeći uvijek viši jezik za višu misao, imenujući mirove i vaseljensku prašinu i kao očevidac opisujući boj zbog nebeske izdaje, ne savlađujući samo beskrajni okean vazdušni, nego još više i vlastiti jezik. Luča je zavatrena, preumljena i premišljena, a posjeta Simu Sarajli bistra, zrela i domišljena. To je u stvari prosijana Luča, najumniji podvig i postizanje našega jezika. Koliko sam i koliko putah dubokijem zauzet mislima u cvjetno lono prirodino, hraneći se pitateljnim sokom, mater štedru zapitiva smjelo, račesa je tvora sotvorio, radi li djece svoje mnogobrojne, al oboje jedno rad drugoga.
No, vremena pitateljica mi, okrunjena sunčanim zrakama, ali vlase cvjetne pletući, biserno mi rosom nasipljući pri igranju svjetlokosih zvijezdah. Koliko sam i koliko puta su od plavetni neba sveštenoga briljantnim zasija sjemenom zaklinjao dušom zapaljenom da mi svetu otkrije tajnu, ali ga je tvorac ukrasio, veliku mu knjigu otvorio, ej da tvara slavi tvorca i blaženstvo. Njegov za vrijeme velikog i časnog posta vidi veliki list od knjige Mirobitija otvoren. U njemu čita čudestva stvoriteljeva. To mu je najslađe piće i silom svoga sobraženja vadi iz vlatne zemlje klicu nebeskog života. Ej, snimanje sam zemaljske mudrace, oprošava o sudbi čovjeka, o zvani u njegovom pred Bogom, no njihove različne dokaze nepostojnost koleba užasna, sve njih misli na jedno sabrane, drugo ništa ne predstavljaju mi, dok kroz mrake žedno tumaranje. Do nije mog jednog narečija, do pogleda s mrakom ugašena. Snom je čovjek uspavan, teški je, u kom vidi strašna priviđenja i jedva se opredijelit može da mu biće u njima ne spada. On pomisli da je neke pute osna ovog oslobodio se, ah, njegove prevarne nadežde. On je tada sebe utopio u sna carstvo tvrđe i mračnije i na pozor strašni snoviđenja zloća zavisatsko nasljednije. O, naše stvari svekolike imaju veliku glavu, a slabe noge, te ne mogu opstati bez osvješćenih ljudi i pravog vjeroispovjedanja pred Bogom. Može li šta na svijetu biti grđe oslepoće ljudi? Oni se trzaju badava iz lanca kako pašče koje se trza da dobije slobodu, no kako istu dobije, nanovo k verigama trči da ga svežu. Na mom uzanom podneblju, veli vladika, svakda se lome tirijanski gromovi. Za čovjeka zdravomislećega niti je muke ni uveselenija na svijetu, jer su sve ljudske poslastice sa otrovom pripravljane. Čovjeku je gotovo kad mu dođe slatko plakati
kao pjevati. U vremenom i burnom žilištu čovjeku je sreća nepoznata, prava sreća za kom vječno trči, on joj ne zna mjere ni granice, što se više k vrhu slave penje, to je viši sreće neprijatelje. Naša zemlja mati miliona, sina jednog ne može vjenčat srećom, samo vlacem kad postane njenim, ej tad nazdravi čašom Herkulovom. Naše žizni proljeće je kratko, znojno ljeto za njime sjeduje, smutna jesen i ledena zima, dan za danom vjenčaje se tokom, svaki našom ponaosob mukom, nema dana koji mi želi. Nit blaženstva za kojim čeznemo, ko će vjetar ludi zauzdati, kol pučini zabraniti pjeti, ej kol granicu želi nazračiti. Reče meni svjetla ideja, ja sam tvoja iskra besamrtna, vodit ću te k vječnome ognjištu od koga sam sama uzlećela, već tegotni oko fizičeski skini sebe, oslobodi ga se, otuđi im nestenji bremenom. On je stručak, slabi i nejaki, zamah smrtan samo iznikao, on je ručak gada puzećeg. To izreče, reče sljeduj za mnom, povede me u carstvo svjetlo. Kako kaplja rose sa cvijeta ili zrnce leda prozračnoga pri pogledu svjetloga sunca kad u nebo digne lake zrake i bogatstvom luča besmrtnije potapaju prostori mirove. Da, iskra je svjetlost porodila, okean su kaplje sastave. Organ dosta slabi ima, da izrazi svoje čustvovanje, zato zrake različite dava, različita tijelo dviženija, umna čustva da objelo dani, nosi naši slavi izgovori i sva naša slava čustovanja, spram onoga što bi sjeli kazat, nije mosom slijepno na rečije. S točke svake pogledaj čovjeka, kako hoćeš ljudi o čovjeku, taj na čovjeku čovjek je najviša, tvar je tvorca čovjek izabrana, ako istok sunce svjetlo rađa. Ako biće vriju luče sjajne, ako zemlja priviđenje nije,
duša ljudska jeste besamrtna, mi smo iskra u smrtnu prašinu, ej, mi smo luča tamo obuzeta. U mojoj bolesti ja sam i o smrti pomišljao, nego ova misao nimalo meni škodila nije. No šta više, zrake su mi duševne lakše kroz tijelo pronicale, kako sunčane zrake kroz lake i razdrobljene oblake što lakše proniču. Moja ideja među nebesima i grobnicom smjelo lećela. I ja sam smrt ovako razumio. Ili je tihi, vječni san koji sam boravio pređe rođenja, ili lako putovanje iz svijeta u svijet i pričisljenje besmrtnome liku i vječito blaženstvo. Ja sam dušu čovečesku predstavljao za neki tajanstveni fokus, koja kako se razdvoji od tijela sine hitrom zračicom i zapali besmrtni plam našega vječnog života i blaženstva na nebesima. A naše jadno tijelo što je? Ugoštenije i popiranije zemaljskog gada, glibina od koje se gadi, prašina s kojom se vihorovi rugaju i igraju, i velikoga čuda koliko mi ovo ništavilo ljubimo i koliko nas interesuje.